Imamo sada ovdje iza mene predstavnike na listama i vaše Šibenčane i ostale kandidate koji će se boriti i za Šibenik i za našu Dalmaciju i Hrvatsku. Kako? Slobodno. Sjećate se COVID mjera? Da li je u Šibeniku bile COVID potvrde besmislene? Jesu. Da li svim drugim općinama i gradama? Jesu. U Sinju nije bilo COVID potvrda, zbog toga sam posudao. Što govori Možemo, SDP i HDZ? Da će oni nešto napraviti? Što će to napraviti? U Zagrebu najveći porez. Ovdje u Šibeniku također veći nego u Sinju. Neka me blokiraju, mimoilaze ministri, što je sramotno prema jednome kraju. Ali mi šaljemo trag nade. Vi mladi, pogledajte mladim se obraćam, i starijim, i ribarima, i radnicima, i studentima, izađite na izbore. Rijeke pravde iz nečistog izvora su besmislene. HDZ treba smijeniti pod hitno u koruptivnu hobotnicu. Jedina promjena su ovi kandidati iza mene i jedina promjena i jedini, uspoređujući Milanovića i Plenkovića, jedini kandidat za premijera, istinski hrvatski suverenistički kandidat koji će znati kako napraviti, kako ostvariti sigurnost na našoj granici gdje ilegalni migranti prolaze kao kroz šupa sir, gdje je u tijeku izmjena radnih ljudi na području Republike Hrvatske. 500.000 je otišlo naših mladih, a uvozimo radnu snagu iz ko zna odakle, više nitko ne zna. A ilegalni migranti ulaze kako god žele. Sigurnost vam jamči, perspektivu vam jamči, opstanak na ovim područjima, rodna ideologija da bude naša tradicija, kultura, da se sačuva, to je jedini hrvatski kandidat za premijera koji nije bio premijer, koji nije bio povezan sa komunističkim režimom, a svi ostali jesu.